groundbreaking material. Sar? Da, mebe koje je moć. Dragi kolegice i kolege, dragi predstavnici medija, ali prije svega dragi naši kandidatkinje i kandidati na ovim izborima za članove za Europski parlament, radimo za hrvatske ljude. Ovdje gledam i vidim ljude koji su načelnici u svojim sredinama, vidim ljude koji rade na općinskom, gradskom nivou, županijskom nivou, vidim ljude koji rade na razini Hrvatskog sabora, a vidim ljude koji su za Hrvatsku i hrvatske građane radili i radit će na razini Europske unije. I koliko god netko mislio da je to daleko, u nekom Briselu, tisuće kilometara od Zagreba, nije daleko, blizu. Svakoga dana, pa čak i kad uzmemo onu nesretnu plastičnu bocu, pa ne možemo odvrnuti onaj čep, pa se ljutimo zbog toga što se to dogodilo, a to navodim kao recimo nešto što bi neko mogao reći da je negativan primjer Europske unije, ono što se odlučuje na razini Vijeća i Europskog parlamenta kao u stvari dvodobnog sustava odlučivanja na razini Europske unije utječe na život hrvatskih građana. Zahvaljujem se što ste došli na predstavljanje naše liste i prije nego što krenemo predstavljati svakog kandidata ponaosob, reći ću samo da je naš zadatak voditi politiku interesa naših građana, kako u Briselu, Strasburu, Luksemburgu, tako i u Zagrebu ili Donjem Miholjcu. Ovi sjajni ljudi koji su danas na listi su se dokazali u svome radu da su itekako spremni raditi upravo za interese naših građana. Za razliku od nas, oni drugi misle da samo treba klimati glavom i poslušno dizati ruku. Kao što rekoh, lista 12 sjajnih ljudi. Svi znate, dakle, bilo bi to sad jedna duga litanija o čemu govorili, mogu samo reći, naša potpredsjednica stranke, naša potpredsjednica naše političke grupacije, šefica naše delegacije, za koju sam siguran da će ostati u sljedećem mandatu, jednom riječju, naša Bibi. Izvolite. Na tisuće stranica zakona, na desetke tisuća upita građana, 950 građana koji su došli kao posjetitelji u Europski parlament, 80-tak mladih ljudi koji su dobili priliku odraditi staž u mom uredu, preko 700 avionskih letova i jedan Europski Oscar. To je otprilike moj rad u Europskom parlamentu u brojkama. Ja sam, kao i moji kolege u Europskom parlamentu, u svom radu bila posvećena borbi protiv nepravde i protiv nejednakosti. Volim reći da je moj posao da Europska unija radi za ljude. Moj ured zapravo radi kao jedan mali potrošački centar i upravo ovaj veliki broj upita građana mi zapravo daje smjernice, jer tako vidim što građane najviše boli i tišti. Velik dio svog rada sam posvetila borbi protiv nejednakosti. Bilo je to, dakle, borba protiv nejednake kvalitete proizvoda na istoku i zapadu, protiv nejednakosti na digitalnom tržištu itd. Mnogi mi ljudi kažu, to je borba protiv vjetrenjača. Međutim, ja nastojim svojim radom pokazati i dokazati da se upornost isplati i da rezultati dolaze. Zauzdali smo industriju i kada je u pitanju kvarenje uređaja, to je bilo nešto što je naše građane izrazito frustriralo, a u krajnjoj liniji i bilo kao vrlo negativan utjecaj na naše kućne budžete. Također, u svom radu bila sam posvećena borbi protiv divljanja inflacije i protiv pohlepe multinacionalnih kompanija koje deru malog čovjeka radi svoga profita.